Dobrodošli u naš najnoviji restoran, ovdje u galeriji Kortil. Danas kuhamo jedno klasično događanje urbanog separea, a za bilo koji recept, naravno, potrebni su i sastojci. Pa ćemo vam danas predstaviti razne sastojke s kojima ćemo kuhati ovo događanje. Ja ću krenuti sa meni najdražim sastojcem. Meni najdraži sastojak svakog našeg događanja je upravo marenda. Radi se zapravo o aktivnosti gdje svi zajedno kuhamo ovako jedan stol i svu opremu iznesemo van na ulicu i onda sa svim prolaznicima i sa svim zainteresiranima kuhamo jako, jako fine stvari. Koje je tvoje najdraži sastojak? Pa možda mi nije najdraži, ali evo, izabrat ću ga za početak. Radi se o jednoj konzervi čakule. A radi se u biti o razgovoru u javnom prostoru, o razgovoru u kojem svi sudjeluju na jednaki način, svi sjedimo u krugu, pa makar zvali grad, institucije, mjesne odbore, nije važno. Svi u tom krugu u biti razgovaramo uvijek o prostoru u kojem se nalazimo, o nekom kvartu, o nekakvoj prirodnoj površini, parku, ovisi gdje god jesmo, to je ideja čakule. Nakon čakule, nakon što smo sve zapravo, što smo puno pričali, kreće akcija. Akcija samo znači da recimo nešto smo očistili, nešto smo posadili, nešto smo slikali i za takve male akcije većinom nije potrebno ni puno novaca, nego stvarno samo ruke i zajedništvo. Evo recimo šetnja, sitno mljevena šetnja najljepšim gradom. To je u biti ideja, točno ono što kaže to i je, a to je da u biti Riječani i Riječanke obožavaju šetati, mi često te šetnje organiziramo. Vode ih nekad susjedi, nekad stručnjaci, arhitekti, arhitektice, urbanisti, biolozi, povjesničari, ovisi u biti koja nam je tema. Nekad nas bude 10, nekad nas bude 200, nekad se neko sruši od sunca, nekad neko se zaljubi, nekad se upozna. Eto, šetnje. I zadnji neki sastojak koji dodajemo u naš lonac događanja su iskustva, a to su zapravo kada dovedemo recimo koncert na neko jako zanimljivo mjesto ili pak posjetimo neko mjesto koje inače nije tako lako dostupno javnosti, kao što je to recimo bilo kad smo posjetili 3. maj ili kada smo isto nešto što smo rekreirali tu u galeriji, kada smo kajacima i supovima se vozili po Riječini. Tako je. Šta još reći? Pa mislim, ovi sastojci su različiti od onog što ćete naći u bilo kojem dućanu, zato što umjesto onih klasičnih sastojaka, deklaracija i slično, zapravo na njima piše točan neki popis stvari koje vam trebaju da organizirate takve aktivnosti. A ako vam nismo dali dovoljno motivacije samo tako, onda u biti imamo ovaj zadnji sastojak, koji se zove Smjesa za sve prilike i on je zapravo urbani separe. Mi, cijela naša zajednica, svi naši članovi i svi naši suradnici kojima se uvijek možete javiti ako bilo šta od ovog želite u svojem kvartu, a niste baš sigurni da možete sami. Dobar tek. Niš nisam rekla na kraju, dobro. Ali dobro, ti ćeš to rezati.